U današnjoj emisiji ću vam nešto više govoriti kako bolesna štitnjača se može pokazivati na vašim noktima. Da, moji dragi gledatelji, postoje određeni simptomi vaših noktiju koji ukazuje da imate neku od bolesti štitnjače. Ono što želimo zapravo reći, ako primijetite promjene na noktima poput ispucalosti, lomljivosti ili otežanog rasta, moguće da vaša štitnjača ne radi kako treba. Štitnjača je izuzetno važna žlijezda sa unutrašnjim izlučivanjem. Smještena sa prednje strane grkljana, a svojom funkcijom utječe na zdravlje cijelog organizma. Proizvodi važne hormone T3 i T4 koje reguliraju metabolizam, energiju, funkciju mozga, jetre, bubrega i živčanog sustava. Hormoni štitnjače igraju ključnu ulogu u održavanju zdravlja cijelog tijela, a njihov sami disbalans uzrokuje veliki broj problema. I ovo se u najvećem broju slučajeva događa kod vas žena, specijalno žene koje pređu tamo 40-50 godina često imaju puno više problema. Međutim, mi živimo danas u vremenima kada izuzetno veliki broj osoba sve ranije oboljeva od bolesne štitnjače. Među najčešćim bolestima štitnjače su hipotireoza i hipertireoza. Kod hipotireoze, koja je često povezana sa Hashimoto sindromom, tijelo proizvodi antitijela koje napadaju štitnjaču, dovodeći do smanjenja proizvodnje hormona. Simptomi mogu uključivati kronični umor, naglo debljanje, depresiju, anksioznost, bolne i otečene zglobove, probavne smetnje, osjećaj hladnoće, nizak spolni naglom i mnoge druge probleme. I ovo je u najvećem broju slučajeva ćete vi imati hipotireozu. Danas otprilike znamo da 95% osoba koji imaju bilo kojih bolesti štitnjače najčešće je daleko hipotireoza. Međutim, postoje druge vrste bolesti štitnjače i prirodnim liječenjima, ja sam o tome puno puta pričao na mome kanalu. Međutim, što nokti govore o bolesnoj štitnjači? Bolesti štitnjače mogu imati značajan utjecaj na zdravlje noktiju, a neki od najčešćih simptoma uključuju ispucale nokte. Nokti postaju lomljivi, suhi i lako se listaju. Lomljive nokte. Nedostatak hormona štitnjače uzrokuje slabost keratina, glavnog proteina u noktima. Uspravan ili udubljen oblik noktiju. Poznato i kašikasti nokti može biti povezano sa hipotireozom. Beove linije, vodoravne linije koje se pojavljuju na noktima mogu biti znak disbalansa hormona. Spora regeneracija noktiju. Rast noktiju može biti usporen zbog usporenog metabolizma izazvanog hipotireozom. I to ono kada primijetite da vaši nokti jako sporo rastu. Naši nokti imaju nekakav vremenski period kako primjerice normalno kad raste, međutim kod hipotireoze često vaši nokti rastu puno sporije. I postoji još jedna interesantna informacija koja se naziva oniholiza. To je stanje u kojem se nokat odvaja od podloge, često je praćen infekcijama i promjenom boje noktiju. Oniholioza obično započinje na slobodnom rubu nokta i napreduje prema korijenu. U nekim slučajevima može biti povezan sa infekcijama, ali također i sa autoimunim bolestima poput Hashimoto tireoiditisa. Osim što utječe na nokte, bolest štitnjače uzrokuje suhoću, perutanje i svrbe kože, kao recimo i opadanje kose i puno toga. Moji dragi gledatelji, ovo su nekakvi rani simptomi ili čak bi rekao uznapredovali simptomi bolesti štitnjače koje možete otkriti na vašim noktima. Za sve informacije o prirodnim liječenjima štitnjače, infekcijama, simptomima bolesti štitnjače imate desetke video zapisa na mom YouTube kanalu, molim vas pronađite ove informacije. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvo, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanjem. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi moji dragi gledatelji koji imaju dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje vas čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo
ne možete izliječiti. Nazovite Mariolab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, to je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji se sad me slušate iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijeloga svijeta i mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.